Malo djete, promjeni se lako čovjeka kuca. Na momente nisam se više ljubav, stvarno se budari. Vole više od rane, kako sta planova krvari. Tuđe krv, neći i otac u branu. Pravda vam Bogu se djela, to se donosi rat. Bojim se pakla, a radim ono šta se kaže. Juče sam ubio djete, slučajno na steni straže. Sjedaju me demoni iznutra, stvarno se borim. Što god da se desilo, znajte da vas volim. Samo sebe nekad pitam, da se smije ovaj iznad. Sve to svača ko neku šalu, ušto moće da voli njega, koliko mene, nek zaboravim zadnje dane, neka barem vrijeme same. Godina poslije, nikome se ne sjeća, ostao sam bez noge, to je za njih samo nesreća. I ništa više pobjedi, povijest piše, viskama se broda magla da se malo lakše diše. Rođu uzmi se, jebu invalide, poginule branitelje, udovice, sve začuvaju stolice. Stavi na sumu bolnice i daj nam bojice, slikovi slike iz glave, jer stvarnosti bojem se. Znam da ćeš otići ljubav i ožesti dijete, prvi put ne pomiješam pivo i tablete, ne sluti na bolje, zato bi bilo bolje da odem onome gore prije njegove volje. Zapamtite, negdje tu sam i sve vas slušam. Biti uzla se detesko, samo slušaj. Zjevaju me demoni iznutra, stvarno se bojim. Vrijeme je da odem, a znajte da vas volim. Samo sebe nekad pitam, da se smije ovaj iznad. Sve to svača ko neku šalu, pušta duše da gure glavu. Ja volim njega koliko mene, gone zvuci uspomene. Nek zaboravim zadnje dane, ili neka barem vrijeme stane. I samo sebe nekad pitam, da se smije ovaj iznad. Sve to svača ko neku šalu, pušta duše da gure glavu. Da voli njega koliko mene, gone zvuci uspomene. Nek zaboravim zadnje dane, ili neka barem vrijeme stane. Znate, došli smo kod najbrzo. Da, evo ovdje su. Sviđa da su sam inače sudski lišti, zato da smo bili tu prije mjesec dva ovoga, pa mi je bilo odvođeno, pa smo pretjerali. Nemate sudski nalog, nemate sudski nalog za deložaciju. Ja vas lijepo znam. Nemate sudski nalog za deložaciju. Dragi tata, ja sam zahvalan na ovoj zemlji. Ponosan što sam Hrvat i znaj nosim je u sebi. Volim boje svoje zastave, sva brda i ravnice, sva mora i planine i njeno predivno ime. A tata, reci mi zašto me ta ista zemlja ubija? Njeno sam dijete, zašto mi ništa nije pružila? Ljuci kada pljunem na tvoju stranku, od malena si me učio da moram birat stranu. Imam 20 godina stari, obje bile su na vrhu, po svakom bilo je isto. Borba za život, ti radiš puno, malo zaradiš. Trebam nove patike, ti nemaš kakih napa. Šta si dobio ko branitelj? Za kruh nismo imali, a znao si mi lupit šamar kada Tuđmana bi dirali. Sad imam svoju kuću, sam plaćam račune i oprosti, ali nisam glup da vjerujem u tajkune. Imam oči koje vide da gubimo identitet i ono za što ste ginuli gubi kredibilitet. Zašto moram tražit posao u inozemstvu? Pa možda si da živim tu kad si branio moju zemlju. Zašto idemo u Uniju, a htjeli smo svoju vlast? Sad imamo svoju vlast koja sluša europski glas. Jebem ti sve da sve ti jebem, jako sam puko. Nije samo vlast u kurcu, ljudi nose nešto mrtvo. Nema ljubavi ni ničega, bližnji bi sjebao bližnjega. Još veći debelizam je ta mržnja iz ničega. Sad pazi, nešto ću ti objasnit, šta su to Hrvati u stvari. Samo slušaj.
Kad igra Dinamo i Hajduk, nismo Hrvati, to su burgeri i tovari, jedni druge žele zgazit. Glavu mu razbi, ubi pičku neka crkne, a brate on je Hrvat, nije, on je burger ili tovar, nije bitno, samo nek se bije. Nema veće radosti od tuđe krvi što lije, pa zar nije dosta majki koje su nedavno plakale za onim pravim borcima sa boje svoje zastave. Idemo dalje, ubi Srbina je fora u zadnje vrijeme, dižu se glasovi, Gotovina je heroj, a isti glasovi su najjači na Sinanovoj treznoj. On je trezan, a za sebe ne zna, on mrzi Srbe, al ceca je baš ono ekstra. Da još koju da eksam, pa ću naći nekog da ispjeskam. Ispisite svoje komplekse, izliječit ne znam. I onda slučajni prolaznik, običan čovjek, u sekundi bez razloga postane predmet općeg iživljavanja od strane nekog neandertalnog bića koji zna kak se zove, al svoje ime ne zna napisat. I to je Hrvatska danas, šaka izmučenih ljudi koji bi možda znali bolje da im se bolje moglo pružiti. Al nije, sine, jednog dana ja ću biti tvoj otac. Shvati ovo ko savjet, ako me ne upoznaš. Majka ti je sad na poslu, ja u grobu ili radim. Nisam s tvojom mamom, nismo imali način da funkcioniramo skupa, takvi su većinom brakovi. Mladi, poletni, samo seks, cuga i vutra. Odjednom došao si ti, ne planiran ni otkuda, al to ne umanjuje činjenicu da te volim, ja te volim. I sine, meni za ljubav, budi od mene bolji. Budi od mene bolji, bolji, bolji.
Taj vampir što me kvači, to je poreznik. Ta mora što me tlači, to je izdajnik. To golo more, more tuposti, to je mrtvo more naše gluposti. U šarmantnoj pozi, moderni poganac, najmio ga stranac da nametne lanac. Taj klatež što o pravdi blebeće, on za korist tuđu laže, kleveće. Taj demagog morski, urlejuć ko vuk, malaksale časti, on je naše zvuk. Ko babe kukaju, ko tikve plutaju i novac gutaju. Te korizme gladne, zulumčari škuri, mlakonje, mekušci, bezočni panduri. Tuđem sluzi sluge, tuđe prirepine, mešetari moje, tvoje domovine. Dobar dan svima i hvala vam što ste došli na ovaj prosvjed. Kao prvog govornika pozvala bi Igora Grozdanića, energetičara i energetskog ekonomista. Bavi se područjem energetskog planiranja i obnovljivih izvora energije. Igore, izvolite. Dobar dan. Ajmo jedan pozdrav i jednu podršku organizatorima, jednu zahvalu, jedan lijepi pljesak. Da vas čujem malo. Ajmo! Bravo. Ja sam Igor, a vi ste? A vi ste vjerojatno Hrvatska. I to ne Hrvatska u malome, nego sva Hrvatska ovih dana. Svi smo se skupili ovdje zbog čega? Pa zbog Hrvatske. Htio sam početi ovaj govor sa recitalom našeg Ivana Gorana Kovačića i poemom Jame. Međutim, to je teška priča, kao što znam, i nije dobro da krenemo sa ovakvom pričom i sa tom tužnom poemom. Međutim, efekt te poeme i dalje govori o nekim stvarima i dalje nekako izvire iz svih nas, pa i sa ovoga trga. Mi nismo danas u ratu, međutim, mi nismo ni u dobrom miru. Hrvatska nikako danas ne smije biti zadovoljna. Ne smije biti zadovoljna zato što smo jednostavno u dubokoj ljudskoj i društvenoj depresiji. Ovo nije Hrvatska kako smo željeli 1990. niti 1991. Ovo nije naša Hrvatska, ovo je Hrvatska njihova. A trebamo doći do toga da to bude Hrvatska naša. Ja sam energetičar i nažalost moram umjesto energetike, industrijske revolucije, energetske tranzicije pričati političke govore. To nije dobro. Umjesto energetike, klimatskih promjena, obnovljivih izvora, mi se danas bavimo pločama, mi se danas bavimo koncesijama. I umjesto da se bavimo ozbiljnim stvarima, europskim stvarima, mi trošimo vrijeme. Trošimo vrijeme i resurse naše djece. Hrvatska to nije zaslužila. Ušli smo u Europsku uniju, ništa nismo dobili. Nismo mi pravi, niti je Europska unija prava. Ali moram jednu stvar reći. Mi moramo biti pravi i mi možemo biti pravi. Jer Hrvatska treba nas. Da vas podsjetim, oni koji to ne znaju, 3. i 4. industrijska revolucija je internet revolucija i revolucija umjetne inteligencije. Gdje su naši poduzetnici? 40% njih nije ni čulo što su to benefiti jedne 4. industrijske revolucije. Ali znaju za promjenu trga maršala Tita, znaju za ploče od Vukovara, Jasenovca i danas Novske. Zar je to problem? Zar je to štos? Gdje vidim budućnost?
Biću kratak. Vidim budućnost u novim idejama, u novim ljudima, u novim stvarima i da ne propuštamo stvari kao što su zakoni o koncesijama i zakoni o porezima. Da javno damo glas protiv takvih stvari i da se borimo sutra za našu poljoprivredu, za našu energetiku, IT i našu budućnost. Hvala vam još jedan puta svima. Hvala Igoru. Sada bi pozvala Dušana Cvetanovića, predsjednika Središnjeg odbora Slobodne Hrvatske. Dobar dan, dragi ljudi. Htio bih zahvaliti svakom od vas ponaosob što ste danas ovdje, jer ste dokazali da u Hrvatskoj postoji ljudi koji razumiju što je građanska odgovornost. Nažalost, ovaj trg trebao bi biti danas pun. I to ne samo ovaj trg, nego trg Bana Jelačića. Ne samo trg Bana Jelačića, nego cijeli Zagreb trebao bi biti danas na ulici. Nažalost, kad smo najavljivali ovaj prosvjed, porez na nekretnine je bio i dalje aktualan. Ministar Marić i premijer Plenković namjeravali su ga provući kroz Hrvatski sabor. Nažalost, povukli su se kao kukavice. Nisu htjeli vidjeti stotine tisuće ljudi na ulicama. Jer upravo bi se to dogodilo da su nastavili sa svojom štetnom i bezdušnom politikom prema hrvatskim građanima. Porez na nekretnine Hrvatskoj ne treba. Zapravo, nijedan novi porez Hrvatskoj ne treba. Šta treba Hrvatskoj? Hrvatskoj treba red, ali ne red koji se stvara novim porezima, novim opterećenjima, nego red rezanjem u državnoj upravi. Rezanjem hrvatskim političarima, rezanjem 800 vijećnika u hrvatskim županijama koji ništa ne rade i troše naš novac, rezanjem preko 500 lokalnih jedinica koje troše naše teško zarađene kune, rezovi u agencijama, rezovi u ministarstvima, rezovi u svim mogućim izmišljenim državnim institucijama koji 20 godina cucaju i naše krv kao najgori vampiri. Porez na nekretnine, to je stanarina koju niste tražili. To je kredit koji nikad niste podigli. Želi da plaćate za njihove automobile, za njihove domjenke, za njihove ljubavnice. Vrijeme je da neko kaže da je dosta. I vrijeme je da izađemo na ulicu. Da konačno prestanemo biti Facebook ratnici. Facebook nije prosvjed. Facebook nije život. Ovo je život. Ljudi od krvi i mesa koji kažu u svojoj vladi dosta je. Hrvatska je država hrvatskog naroda i svih hrvatskih građana. To i Ustav kaže. Vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Ne pripada hrvatskim političarima. Nisu oni smisao postojanja ove države za koju se ginuli tisuće ljudi. Pozivam ovim putem sve koji gledaju putem Facebooka, te naše mreže koja nam daje toliko mogućnosti, ali istovremeno i prokletstvo. Jer svi misle drugi će neko napraviti za nas ono što mi moramo sami napraviti, ali neće. Onako kako izlazimo na prosvjede, kako izlazimo svaki dan i bunimo se za neke osobne stvari, tako se moramo buniti i za javne stvari, za državu. Jer ako se mi ne bunimo, neće niko za nas. Zašto bi se iko bunio ako mi čekamo da neko nešto drugo za nas napravi? Još bi pričao o porezu na nekretnine, ali vidjeli smo da se vlada kukavički povukla pred prijetnjom koja je stajala pred njima. Međutim, već oni najavljuju nove poreze, komunalnu naknadu nastoje promijeniti, pretvoriti u porez na nekretnine. Jučer smo vidjeli ministra Marića koji kao da nije normalan čovjek najavljuje porez na stare automobile. Koliko vas vozi automobile mlađe od 10 godina? 2/3 hrvatskih građana vozi krntije upravo zbog takvih ljudi kao što je ministar Marić. Evo za kraj pozivam sve građane do buduće da se odazovu na svaki prosvjed, koliko god bio mali, koliko god ga organizirao,
Jer prosvjed nije špica, prosvjed nije nešto ugodno, ali je nužno za jedno zdravo demokratsko društvo. Hvala lijepo. Hvala Dušanu. A sada bi pozvala gospodina Mladena Novaka, predsjednika Oraha i bivšeg saborskog zastupnika. Dobar dan i pozdrav svima u ime održivog razvoja Hrvatske Oraha. Prije svega želim se zahvaliti organizatorima Slobodnoj Hrvatskoj koji su nam omogućili da i mi ovdje prisustvujemo i da kažemo svoje stavove. Koliko je meni poznato, sama inicijativa i prve aktivnosti oko održavanja ovakvih prosvjeda počeli su još lani prilikom donošenja onog famoznog poreznog paketa. U međuvremenu smo imali ona velebna najavljivanja otkupljivanja INE, pa smo imali najavu privatizacije HEP-a sa obrazloženjem da je to način na koji ćemo zaustaviti uhljebljivanje u državnim poduzećima. Pa smo imali ovu kozmetiku sa Ovršnim zakonom. Pa smo, što je kolega malo prije spomenuo, imali sad najavu novog poreza na stare automobile. Ali sa kojim licemjernim obrazloženjem mi vodimo brigu o ekologiji, ali ne vode brigu o građanima. Sad, danas imamo čak još jednu novu nebulozu, imamo najavu poreza na mobitele. Da li ima još nešto gluplje što mogu smisliti? Vjerujte da ima sigurno. Moram pročitati, iako sam protivnik toga da se čita, ali moram pročitati jednu rečenicu. Novi porez na nekretnine bio bi izravna eutanazija već iscijeđenog stanovništva i iscrpljenog gospodarstva. To je rečenica koju su izgovarali saborski zastupnici HDZ-a kada je SDP predlagao jednu sličnu priču. Danas to govore zastupnici SDP-a. Ali što nam to govori? To nam govori da nema razlike između HDZ-a i SDP-a. To je zajednica dviju partija i nema nikakve razlike. Jedina je razlika što zabavljaju ljude sa stavom prema crkvi, sa pločama, sa populacijama određenima, ali razlike prave stvarne među njima nema. Danas nam obrazlažu da porez na nekretnine ima cijela Europska unija, pa mi samo slijedimo tokove Europske unije. Ali mi nemamo ono što ima Europska unija, nemamo te plaće, nemamo te standarde. Ali ono što je najbitnije, mi nemamo uređenu državu. Oni imaju ministre, imaju dužnosnike koji zbog 10 kuna podnose ostavke. A mi imamo HDZ i SDP. Oni nikad neće imati HDZ i SDP, a mi nikad nećemo imati, barem dok su oni na vlasti, zastupnike, dužnosnike, voditelje agencija koji će zbog bilo kakve afere podnesti ostavku. To sigurno nemamo. Možete misliti. Zaboravljaju još na jednu činjenicu. Na ovim prostorima kroz generacije je stvarana kultura štednje u nekretninama. Toga u Europi nema, to je specifikum ovih prostora. I sad kažu, ok, prilagodit ćemo se Europi. Ali ništa ne govore šta je sa oporezivanjem umjetnina. Što je sa oporezivanjem kojekakvih vrijednosti. Doktore Ivo, koliko ima sati? Ministre, poštovani ministre financija, koliko košta onaj vaš sat? O tome nema govora. Ali ono što je meni možda najbitnije, možda nije najbitnije, ali je sigurno nešto što je među najbitnijim stvarima. A gdje je odgovornost Državnog odvjetništva? Gdje je odgovornost Ureda za suzbijanje organiziranog kriminala? I tko je taj ko može njih prozvati i ko eventualno njih može procesuirati ukoliko se dokaže
njihovo sudjelovanje u svemu ovome. A ja kao onako promatrač sa strane, koji sve to osjeća na vlastitoj koži kao i svi ostali, gotovo sam 100% siguran da su debelo upleteni u to sve. I na kraju stvar treba nazvat pravim imenom. Kažu, ovo je po meni samo pod jednim imenom se može nazvati. Ovo je izdaja hrvatskog naroda. I to nije jednokratno, to nam se događa, nažalost, u kontinuitetu. Od njih tražiti nešto moralno. Da li ima smisla? Ali svejedno ima. Jedino što je moralno s njihove strane da podnesu ostavke. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Novaku. Pozvala bi Dantea, mladog hip-hopera iz Iloka, koji će nam izvesti svoju stvar Kruha i igara. Opa, samo sekundu. To. Dobar dan, dobrodošli. Mi ćemo vas malo zabaviti. Prikladna je pjesma, ne bi bio ovdje da nije. Samo sekundu. Super. Tako. Može? Op. Dobro, glasnoća sve u redu, jer se čujemo se. Ovo vjerovatno ne znate, ne možete ovu pjesmu znati, ali ćete je znati. Zove se Kruha i igara, zato velim da je prikladna. Može? Koliko puta, isto forum, isto proda, državnici hodaju po svijetu, pričaju ko Bora premijer. Nabada hrvatski, verbalni obrad, dobrodošli u apsurdistan korak nazad je pomak. Bježi iz zemlje najbolji savjet, poce valuta pa plati sa njima zdravlje. Ne možeš stranje, daj za režije manje, djeci kruha masti, nema za banane, zdrave hrane nema. Sijemo Monsanto, čiste vode nema, pijemo konstantno, izigrani pravo, onako nonšalantno, uze nas na suho. Slušaju me, špioniraju, moje diraju, mozak je oružje od kojega se oni skrivaju, dirigiraju medije, miniraju komedije, satira je izdaja države. Privedi me! I moj narod je miran, opet će poslušno birat. I moj narod će šutit, radit, gutati, trpit. I moj narod je miran, opet će poslušno birat. I moj narod će plesat onako kako će svirat. Sad ćemo mi to malo promijeniti. Dok napišem prvi, završim drugi vers. Vladu slažu treći puta, zato esto je case, ne treba se crtat. Panjevi znaju putat kad smo u njima do grla, a niko ne puca, nema rata, nema balija, ustaša niti četnika. Hvala na pričama kada proradi patetika. Lože niske strasti, gladan mora krasti, uplaše glasat, rađe da glasa, travu će pasti. Ima poslova, 12 kuna po satu i dalje, neće radit ljenčine, takvo je stanje. Laže da su gladni, tu je blagostanje, sve su komunjare, samo žele stranje. Spasite se gamak, odite sami sada dok narod nije počeo trgat na param parčat. Igrate se s nama, oprosti za ovo mama, al treba mi mjesta, molim te, počisti tavan. Kruha i igara. I moj narod je miran, opet će poslušno birat. Kruha i igara. I moj narod će šutit, radit, gutati, trpit. Kruha i igara. I moj narod je miran, opet će poslušno birat. Kruha i igara. I moj narod će plesat onako kako će svirat. I sad ćemo ih malo zajebat, oni će plesat kako ćemo mi svirat, dosta zajebance. Ajmo ruke gore. Hoće nas šuta Markovom trgu gore više. Kruha i igara. Op. Kruha i igara. Jen, opa! Kruha i igara. I moj narod je miran, opet će poslušno birat. Kruha i igara. I moj narod će šutit, radit, gutati, trpit. Kruha i igara. I moj narod je miran, opet će poslušno birat. Kruha i igara. I moj narod će plesat onako kako će svirat.
Vidimo se poslije, malo smo vas morali razbiti. Hvala lijepo. Samo okreni kamer, govornik. Bravo, bravo. Hvala Danteu. Sada bi pozvala gospodina Branimira Perkovića, gost u ime inicijative protiv poreza. Pozdrav svima okupljenima. Kažu nam tako često da su porezi cijena civilizacije. U redu, to možemo i prihvatiti. Međutim, koliku cijenu mi moramo platiti za ovo društvo? Je li ta cijena previsoka? Dobivamo li mi dovoljnu uslugu za ono koliko plaćamo državi? Ili ti poreze služe čisto za uhljebljivanje njegovih političkih podobnika, poslušnika, za razgranatu birokraciju i nepotrebne uhljebe? Ako je porez cijena civilizacije, onda mi moramo sagledati je li dobivamo dovoljnu uslugu za to što smo uložili. Je li u tome odnosu, ako smo mi platili previše za civilizaciju, za društvo, jesmo mi to preplatili? Je li to postaje onda krađa? U uvjetima u kojima Hrvatska sada postoji, svaki novi porez je krađa, a svako uvođenje novog poreza je nemoralno i neodgovorno. Kažu nam da će porez većinom plaćati bogati, da je to udar najviše na bogati. Međutim, zaboravljaju jednu stvar. Bogati će lako izbjeći porez. Oni će to naći ili legalno ili nelegalno. Oni će naći zakonske rupe jer imaju sredstva za to. A vi koji nemate čime platiti odvjetnike, kako ćete vi naći način na koji izbjegnete porez? U toj situaciji hrvatska vlada u biti potiče nerad, a kažnjava rad. Ona kažnjava poduzetništvo i ona samo pljačka ono što narod proizvede. A sve to da bi se održali na moći. Jer svaki dodatan porez njima daje veće financijske sredstva. I samo njih održava još dulje na vlasti i samo im daje još veću moć. Zadnjih godina smo svjedoci da su izlizale se više riječi kao što su reforme. Svako obećaje neke reforme. Toliko su spominjane te reforme da više su izgubile smisao. Više i ne vjerujemo. Više ne volimo ni čuti riječ reforme. A iza te njihovih floskula o reformama ne stoji ništa konkretno. Nemaju nikakvi plan kako provesti to reforme, kakve bi te reforme trebali izgledati. To je čisto mazanje očiju narodu. Do sada, zadnjih 27 godina, sve što je hrvatska politika, hrvatske vlasti radile, to je bilo preljevanje iz šupljeg u prazno. Ništa se novo nije stvorilo, samo je se ono što je već postojalo, već izvlačilo da bi se održavala politička elita. Dosadašnje ekonomske politike sve su bile destruktivne. Nijedna nije bila razvojna, nijedna nije bila dugoročna, nijedna nije bila pametna. Sve su one vodile samo u održavanju postojećeg klijentelističkog, destruktivnog i trulog sistema. Ako vlada stvarno želi provesti reforme i stvarno želi ovu zemlju učiniti perspektivnom i bogatom zemljom svih građana, onda mora stvarno provoditi reforme, ali ne one kakve su bile do sada. Moramo provesti reforme koje će biti razvojne, održive i dugoročne, koje će Hrvatsku od zaleđa Europe pretvoriti u predvodnika gospodarskog i društvenog razvitka Europe. Jer kada Hrvatska stagnira, međutim kada mi stagniramo, ostali napreduju, a onda mi u odnosu na njih u stvari nazadujemo, a ne stagniramo. I za kraj, hrvatsko društvo je naviklo kroz povijest bojati se vlasti, bojati se onih koji su moćnici, oni koji pod navodnike vladaju. Međutim, ako želimo zdravo društvo, ako želimo stvarno biti gospodari svoje sudbine, onda se vlada mora bojati svojih građana i mora služiti svojim građanima, a ne obrnuto da narod služi i vlada njima. Hvala puno. Sljedeći govornik je Ivan Bertović, također gost u ime inicijative protiv poreza.
Dobar dan svima. Evo, puno vam hvala što ste se ovako odazvali u lijepom i velikom broju. Evo, odmah danas, na početku dana nas je dočekao naš dragi ministar. Evo, već nam je najavio nove poreze na zadnje užitke. Alkohol, cigarete, evo i pazite, mobiteli. Jer u 21. stoljeću, kad mobitel moraš imati da išta normalno radiš, on je zaključio da je to luksuz. Pa ništa, izgleda da ćemo se morati opet ovako malo okupiti i malo ih podsjetiti zašto su tamo. Pa mi se smijemo samima sebi, kako nam se... Evo, ali ja sam došao ovdje u stvari da vam ispričam jednu priču, kratku priču. Priču o radniku koji živi u Zagrebu i ovdje plaća poreze i prireze. Evo, baš sam neki dan u novinama pročitao, navodno je prosječna plaća u Zagrebu 6.000 kuna. Ja ne znam ko ima 6.000 kuna plaću, ja sigurno nemam. Ja ne znam koliko od nas ovdje okupljenih ima. Mislim da nam ekipa gore na Markovom trgu malo popravlja prosjek, jel da, sa svojim plaćama. Ali dobro, evo, prihvatimo 6.000 kuna. E sad zamislite, vi ste radili mjesec dana, marljivo. Želite za svoj rad dobiti nekakav novac. Poslodavac, neovisno ko on bio, da li je to neka velika firma ili običan mali poslodavac, mali i srednji, da bi vama dao 6.000 kuna, on mora platiti 10.000 kuna. To znači da od tih 10.000 kuna vi 4.000 kuna nikada ne vidite i ne možete s njima upravljati. Zamislite, to je skoro pa pola vašeg rada. Očito njima nije dovoljno. Jer taj isti radnik, njemu kažu, ali da, ti to plaćaš da bi imao zdravstveno. Pa jesmo mi bili u bolnicama u Hrvatskoj, kako izgledaju, recite mi. Jesmo li bili, onda kad mu kažu da, ali to je za tvoje mirovinsko. A recite mi kako se ponašaju prema našim umirovljenicima. Evo, gospođa nam daje znak. Oni kažu, to je za vašu infrastrukturu, za vaše ceste, za vaše mostove. Pa ja ne znam da li se oni voze po Zagrebu, a kamoli u nekim drugim gradovima, ali ja to ne vidim. Ali dobro, vi ste sad radnik, taj radnik je dobio svojih 6.000 kuna i on sad da bi bilo što kupio, on mora platiti još dodatnih 25% cijene bilo čega što plati za porez na dodanu vrijednost. Nemojte zaboraviti, u cijeni svakog proizvoda mora biti porez na dobit. Porez na dobit puno češće naravno plaćaju mali ljudi, mali poduzetnici, obrtnici i tako dalje. 20%, jedan od viših. Ali čak i kada to platite nije dosta. Recimo da želite neke najobičnije užitke, kao sa prijateljem otići na kavu. Ovi svi kafići ovdje, a da ne govorimo onima izvan centra grada, to su načelno male ili srednje firme. Oni su prisiljeni vama u bilo koju kavu koju vi želite popiti staviti porez na potrošnju, razna davanja za alkoholna pića. I pazite, spomeničku rentu. Kažu, budući da građani uživaju u spomenicima, onda češće idu na kave. Pa mislim, tu jesu donekle u pravu. Evo, fontane nam niču brže nego gljive nakon kiše, jel da? I sad nakon svega što sam nabrojao, to je samo mali dio stvari gdje vam uzimaju novac. Recite mi, pitate li se stvarno zašto na kraju mjeseca ne možete uštediti? Zašto se na kraju mjeseca eventualno na nuli? Zašto spajamo svaki mjesec kraj sa krajem? Mislim da je dosta očito. Ali postavlja se pitanje, pa zašto je to tako? Jesu li ti ljudi zli? Pa znate, ja vjerujem da ne nužno. To su ljudi kao i svi drugi. Ali ljudi koji su ostavljeni bez nadzora i bez ikakve odgovornosti. Oni ne upravljaju svojim novcem, oni upravljaju vašim novcem. Oni taj novac uzmu vama iz džepa. Oni umanjuju vašu vrijednost rada, oni vama otimaju od usta. Kako bi se borili protiv toga, kako im ne bi dozvolili da nam toliko oduzimaju, trebamo tražiti njihovu odgovornost i transparentnost. Odgovornost i transparentnost, među ostalim, kroz vašu bruto plaću, zahtijevajte da vam sve isplate tako da znate točku po točku što i koliko vam uzimaju. Tako da u svakom trenutku ih možete držati odgovornima za svaku lipu potrošenu na bilo kakvu glupost koju oni smatraju važnom.
Hvala vam na podršci. Za kraj ću vas samo posjetiti. Ne zaboravite, porez je krađa. Hvala. Hvala Ivanu. A sada bi pozvala supredsjednika stranke Slobodna Hrvatska Danijela Galovića, pokretača ovršnog ustanka i borbe protiv ovršnog zakona. Hvala ljudi. Ako se neko sjeća 3.3. bili smo na Zrinjevcu i tad smo rekli dići ćemo narod na noge. Rekli smo zaustavit ćemo ovršni zakon. Naravno vlada lažljiva, Pinokio vlada nas je opet prevarila. Nisu ništa napravili, donijeli su još lošiji ovršni zakon od ovoga kojeg smo imali. S obzirom na sve što smo vidjeli i čuli, mislim da je vrijeme da se kaže tome dosta. Jednostavno, sakupili smo 30.000 potpisa. I to ne potpisa Facebook potpisa, već smo sakupili prave potpise. Sakupljali smo od Dubrovnika do Vukovara potpise po svim gradovima. Došli smo pred Hrvatski državni sabor gdje nas nije niko primio. Nitko nije želio uzeti te naše potpise. Da kažemo dosta lopovština i dosta krađa. Dakle, zašto ovršni ustanak? Nazvali smo to jer je to ustanak protiv lihvara i kamatara koji sebe vole nazivati dionicima, pazite sad, u ovršnom procesu. Oni su dionici, oni nisu kamatari. Najgora je spoznaja da su ti pljačkaši našeg društva zapravo ugledni članovi naše zajednice. To su naši odvjetnici, ugledni i priznati. To su, pazite sad, probrani javni bilježnici, da se ne bi svi javni bilježnici osjetili prozvanim. Naravno, sve to skupa, ta pljačka ne bi bila moguća bez svjesne pomoći našeg Ministarstva financija i FINE, naravno naše FINE, agencije koja u ovom obliku postoji još samo u Rusiji i u Sjevernoj Koreji. A u zadnje vrijeme smo legalizirali i pravo kamatarenje. Uveli smo novu ekipu. Ministarstvo financija je dosad izdalo, koliko imam zadnje saznanje, preko 15 dozvola za rad tvrtkama poput EOS Matrixa, B2 Kapitala, koji te nazivaju, muče, progonete od jutra do mraka, zovu ti susjede. Zašto? Zato jer si dužan. Zašto si dužan? Zato su te pokrali. Zato si dužan. A naravno, na čijem je čelu lažljivi ministar Marić, Pinokio. Ministar financija nam je Pinokio. I zato pozivamo sa ovog mjesta ovu lažljivu vladu koja je prevarila svoje građane i donijela još gori ovršni zakon od ovoga kojeg imamo, da odstupi. Naime, 30.000 potpisa nije bilo dovoljno. Pa sad naši građani ili su u roblju, ili su u Irskoj, ili su u Njemačkoj. Ovo što je ostalo, evo nas tu. Evo, tu smo. Ali pazite sad, to je bio plan agende sa početka ove priče ovršnog ustanka 3.3. na Zrinjevcu. Zadužim te, raskućim te i selim te. I to je to. No mi im sa ovog mjesta poručujemo, nećete razbojnici. Pozdrav, živjeli, hvala. Malo smo obilazili vas dok su trajali govori i skupljali vaše poruke. Jer ovaj prosvjed ne smije biti prosvjed nas nekoliko, ovo je vaš prosvjed. Dosta je bilo prosvjeda u kojima mi lamentiramo, a vi slušate. Vrijeme je da se i vas malo čuje. Pa kaže ovako,
Boljševici, kasnije preimenovani u HDZ, oduvijek su smatrali narod i državu svojim vlasništvom. Osiguravali su sebi i onim podobnima vlast, a od nas očekivali da u ime domovine mašemo zastavama i uredno plaćamo njihove političke orgije. Pa kažete dalje, kada narod nije mogao plaćati jer je morao krvlju plaćati obranu svojih domova, ili kako oni to zovu nekretnina, onda su tom narodu oduzeli tvornice, industriju, kruh iz ruku i iz usta. Iduća poruka kaže: očekivali su da ćemo se žrtvovati za njihov sveti ideal slobodnog tržišta, pod navodnicima, toliko slobodnog da smo postali robovi, kmetstvo, teška sirotinja koja sad mora plaćati kockarske dugove njihovih vazala sa raznim Lex Agrokorima i ostalom tlakom. Kažete dalje, demokracija, kažu oni, mislim da u demokraciji interes naroda treba imati prvenstvo ispred interesa ljudi s Markovog trga. Hvala vam na vašim porukama. Nastavljamo dalje. Pozvala bi Branislavu Peuraču, članicu Središnjeg odbora i predsjednicu aktivista Slobodne Hrvatske. Poštovani građani, želim vam objasniti svoje razloge bijesa prema vladajućem sustavu u Hrvatskoj. Bijesna sam jer kod nas postoje jednaki i jednaki. Bijesna sam jer smo etiketirani i stigmatizirani. Bijesna sam jer naša politika razara ljude bez imalo osjećaja. Bijesna sam jer te iste ljude sa djecom deložiraju iz jedinog doma. Bijesna sam jer samohranoj majci koja radi za minimalac stižu ovrhe i blokade. Bijesna sam jer nas je više od pola miliona ljudi ovršeno. Bijesna sam jer su meni uzeli jedinu stipendiju dok sam studirala. Bijesna sam jer nam uzimaju dječje doplatke, invalidnine i socijalne pomoći. Bijesna sam jer moji roditelji imaju male mirovine. Bijesna sam jer svi umirovljenici kao i hrvatski branitelji dobijaju milostinu od države. Bijesna sam jer su nas uvukli u globalni kriminal i mi kao narod ispaštamo. Bijesna sam jer nam jedan Hanžeković kroji sudbinu svojim ovršnim postupcima. Lopovi! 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 Ali i dalje sam bijesna jer nas i truju GMO hranom.
studenti peru suđe u Irskoj. Bijesna sam jer živimo u umreženoj korupciji i na koja god vrata se pojavimo i dalje nas varaju i pljačkaju. Bijesna sam jer nam je zdravstvo postalo privilegirano. Bijesna sam jer nam je i obrazovanje postalo otvoreno samo za djecu političkih elita. Bijesna sam jer smo svi žrtve političkih elita. Bijesna sam jer inteligentna i poštena djeca nisu jednaka pred zakonom pri zapošljavanju. Bijesna sam jer ako se ovaj sustav ne promijeni, ja isto idem prati suđe u Irsku. Najviše sam bijesna zbog ovog naroda koji šuti. Koliko još možemo izdurati i pretrpjeti? Ako vam nije jasno, pročitajte transparent. Vlada nam je u kurcu. Sad mi je žao što mi je baterija krepala. Hvala Branislavi na ovom izvrsnom govoru. Sada bi pozvala Miru Skendera koji će nam u Slavonskoj narodnoj nošnji izvesti recital pjesme Dejana Durmića. Svako dobro, evo, imali smo malo kvara s autom dok smo putovali vamo, ali stigli smo i taksijem do ovde. Ja nisam taki glasnogovornik, ali imam kolegu koji sam poveo, koji je to sve i sastavio i zato bi mu i dao je riječ i čast da to sve vama prenese. Hvala lijepo, Miro. Evo, pozdrav braće i sestre. Došli smo ovdje iz Slavonije ravne, kraja sretnih ljudi, godine ne tako davne. Došli smo zbog laži ove vlade koja nas sa porezima samo krade. Ime novog poreza sad nije ni bitno. Obraniti naše opet moramo pod hitno. Ova borba oružjem se ne vodi. Uniforme i čizme nisu ovdje u modi. Odijela i kravate zločinci ovi nose. Uzet će nam sve, ostaviti gole i bose. Nekretnine, pokretnine, teške riječi. Ako odu svi, nema tko da ih spriječi. Moja Slavonija pusta sada osta. Nema posla, nema života, sada je dosta. Široki šorovi sada su prazni, svi živimo kao da smo u kazni. Ostat ćemo zbog ovog poreza bezemljaši, a u naše kuće uselit će oni koji nisu naši. Oni koji ostanu i ne isele van, za kilu masti kopat će drugom zemlju cijeli dan. Žele da u svojoj zemlji drugom budemo sluge, političari naši razloge još veće tuge. Tamburica selom tužno jeca, njemački sada pričaju naša djeca. Kuća na prodaju sve je više, u ravni Slavonskoj sve je tiše i tiše. Neka nas ujedini ova pravedna borba, neka nam opcija ne bude putna torba. Slavonci smo i inatimo se protiv ove vlade, ono što je krvlju natopljeno nikome se ne dade. Hvala. Lopovi! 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 Pozvala bi Ivana Pokupca, profesora, aktivista za prava osoba sa invaliditetom i supredsjednika stranka Slobodna Hrvatska. Kad invalidi moraju prosvjedovat, a zdravi sjede okolo na kavi. I moj naklon do zemlje gospodinu u invalidskim kolicima. Špiceri, ugledajte se.
Moje ime danas uopće nije važno, uopće nije bitno tko sam ja, ali sam došao ovdje s vama podijeliti par misli. Prva je da danas, po prvi put od kad govorim, nisam obukao ovu majicu koja je za mene vrlo časna i puno mi znači. Zato smatram da nisam dostojan predstavljati ljude koji ju nose, ne u mjeri da bi baš ja bio ovdje na ovom steđu. Tih 300 ljudi već 2 godine odvaja svoje vrijeme od svojih obitelji, svoju zadnju kunu iz svog džepa, svoje sve da bi probudili ovaj narod. I ko sam ja da njih predstavljam? Ljudi iz Slobodne Hrvatske, volim vas. Oni vam pokušavaju objasniti jednu jednostavnu stvar. Ovdje niste jer se borite za nas. Ovdje niste zbog ove ili one stranke. Ovdje ste za sebe, za svoje domove, za svoju djecu i za svoju unučad. Isto tako neću podizati ovu zastavu koja mi je svetinja, iako je izrađena u Kini. Jer tko sam ja da predstavljam samohrane majke ovog naroda, umirovljenike, invalide, nezaposlene, jadne, pregažene? Ko sam ja da predstavljam hrvatske branitelje? Niko i ništa. Ali, nekakvom Božjom milošću mikrofon se našao u mojoj ruci, njemu hvala i slava i vama hvala što ste danas ovdje. To znači jednu stvar, to znači da vam je ipak jasno koliko je zlo Ovršni zakon, koliko je zlo zakon o koncesijama, koliko je zlo porez na nekretnine, koliko je zlo porez na stare automobile. Znači da razumijete i hvala vam na tome, jer to znači da dijelite ovu našu borbu. No ovaj prosvjed nije zato da bi ja govorio o vama. Vi shvaćate u čemu je problem. Vi očito shvaćate tko je briselski emisar Plenković, tko je kumrovečki emisar Bero. Očito shvaćate tko je Ivica Todorić, tko je Božo Prka, tko je Ivan Čermak, tko je Franja Luković, tko je Hanžeković, tko je Horvatinčić. I ne samo lopovi, nešto puno gore od toga. Veleizdajnici hrvatskog naroda. Ja nisam danas ovdje da bi govorio o vama. Ja sam danas ovdje da bi se svi mi zajedno obratili ljudima koji šeću okolo, koji ispijaju kavicu. Zato jer njima nije jasno. Ili još gore, jasno im je, ali ih nije briga. Ne shvaćaju ili ih nije briga da smo ovdje danas zbog njih, za njihove obitelji, kako oni sutra ne bi morali svoju djecu ispraćati na glavnom kolodvoru i na zagrebačkom aerodromu. Zbog toga smo danas ovdje. Kažu ljudi, ne može se, premali smo, ne odlučujemo mi. Na što ja odgovaram, o budućnosti moje djece odlučujem ja. Oni su moja odgovornost i ako im neko želi naudit, ja kao njihov otac ih trebam zaštititi. Nebitno da li ih štitim od anemičnog briselskog sluge. Nebitno da li ih štitim od pogubljenog kumrovečkog sluge. Nebitno da li ih štitim od Petrova, da li ih štitim od predsjednika vlade Pupovca.
I ako oni prijete moje djeci, ja ću ih maknuti, ne očekujem to od vas. To je moja odgovornost. A sada ću vam, dragi ljudi, reći nešto što u hrvatskoj povijesti niti jedan političar nije imao muda reći narodu. Plenković, Marić, Štromar, Pupovac, Petrov, Bernardić, oni su posljedica. A ako želite vidjeti koji je uzrok, pogledajmo se svi zajedno u ogledalo. Mi smo uzrok. Mi smo ti koji im dopuštaju da sjede na Markovom trgu. Mi smo ti koji su dopustili da dođu tamo glasovima 1/3 birača. Koji im dopuštaju da u naše ime potpisuju kredite i zadužnice. Koji im dopuštaju da spašavaju Todorića, a djeca bolesna u Klečevoj umiru. Dragi ljudi, mi smo problem, a ne oni. Nedavno smo po ljetu 5 dana s kolegama sam proveo ovdje vam je glavna zgrada, malo iza, glavna zgrada HZZO-a, koja je u samo jednoj aferi, u kojem je samo jednoj aferi pokradeno 30 milijuna kuna, u jednoj, a ima ih na desetke. I onda kažu da nema novaca za lijekove za bolesnu djecu. Pa dobro, ko je tu lud? Mi ili oni? Ja više ne želim biti dio problema, a svojim dolaskom ovdje ste vi pokazali to isto. Mi želimo biti dio rješenja. Zato ja danas ne govorim vama. Ja govorim ovima koji nas zaobilaze kako bi što prije nastavili svoje skučene živote u strahu za svoj minimalac ili u strahu za svoj povlašteni položaj. Moja duša nije na prodaju za plaću. I zato ja pitam vas koji ovdje bezbrižno danas prolazite, a sutra ćete lit suze jer će vam djeca odlaziti. Koga se bojite? Čega se bojite? Prosvjed nisam ja, prosvjed ste vi. Budućnost nije bijeg u tuđinu, budućnost smo mi. A rješenje nećemo čekati do idućih izbora. Rješenje donosimo sada i ovdje. Jer porez na nekretnine smo platili u Vukovaru još 1991. I zato rješenje donosimo sada i ovdje. Kada Mariću i ostalim poltronima s Markovog trga poručimo ne dam, ne dam, ne dam, ne dam, ne dam, ne dam, ne dam. Danas Cvjetni trg, idući put Markov trg. Sa slobodnom Hrvatskom nema kompromisa. Hvala Ivanu Pokupcu. I hvala vama, dragi ljudi, što ste odlučili doći na prosvjed, umjesto da ste ostali doma sjediti na dvosjedu. A pozvala bi Dantea. Dante. Evo stiže. Jebi ga, ustro sam se, morao sam rakiju popiti. Ovak, jedna pjesma, ovo je ono kad ti gurnu 100 kuna pa ti kaže aj pjevaj ovo, molim te. Ne zajebam se. Ovo je za sve mame u Hrvatskoj. Ne znam kaj da vam velim, ovo je meni najdraža osobno.
to ima intro i sve, to je drama, ne? Okej, 1, 2, okej. Zamagljenog vida i krvi u očima, majci želim vratit godine koje prolaze noćima. Ona tu je čeka, bez mira ne počiva, ja bez stida radim ko da cesta je utopija. I nema boljeg za mene, nisam odavdje, nema prave škole, nema starog da mi pomaže. Nema tate uopće da stvari budu gore, mama ko mama moli da sad mu je bolje. Sve su izlike džabe, kad se ne mičeš sa mrtve točke, gledaš ko turist iz publike, čekaš da počne tvoj život ko topla predstava ljeta, da neko drugi nađe kartu do škrinje kako bi sretan. Sve ovdje u vodu, kad ljubav uhvatiš u vodu, digneš svoj svijet do kredenja i zahvališ vodu što pije tu je, a moje ja nijedno, svaka lijepa priča mora početi sa njom. Mama! Kolodvore stotine, peroni broje godine, tuža lica vode me, a ti ostaješ sama. Sjeti se da volim te i zapamti molim te, zato čuvam molitve kad svjetlo prekrije tama. Ljubav je kod droga što diže me do Boga i svjetla, tvoja ljubav moćna je i tu sam vladar svijeta. Napred, nikad nazad pamtim ti riječi za vas da ne znam koliko bit ću ovdje, ali ne želim da saznaš. Mama molim te, za ruku primi me kad teško je ko nekada, pjesmom na uho smiri me, pjevaj note lagane kada mi tuđe nakane, krenu uzet sve bez suca, porote i rasprave. Nema reda zakona ni zdrave pameti, zalječi mi rane kad drugi ih probaju nanijeti. Moj stup centralni, moj totem, lijepa riječ za sina kojeg problemi bodu ko goblet, znala si sve moje tajne, sve moje more, grijeh je prema zakonu, ožiljke koji bole, suze što su tekle, svako zašto i kako. Mama molim te, ne bojim se, imam tebe za zaklon. Kolodvore stotine, peroni broje godine, tuđa lica vode me, a ti ostaješ sama. Sjeti se da volim te i zapamti molim te, zato čuvam molitve kad svjetlo prekrije tama. Kolodvore stotine, peroni broje godine, tuđa lica vode me, a ti ostaješ sama. Sjeti se da volim te i zapamti molim te, zato čuvam molitve kad svjetlo prekrije tama. Kolodvore stotine, peroni broje godine. Ona pjesma ljuta zbog kojeg ja jesam ovdje. I molim samo ovoga naše plave, ako slučajno snimaju, da mi pošalju snimke, jer mi snimatelj ostao na poslu. I sad ja neću imati snimljen nastup. Pa vi pregledajte pa pošaljite. Opa! Ovo je jedna ljuta. Ok. Magla nam se spustila na grad i duše barak.